Dobro jutro. Vruće jutro u gradu Zagrebu, zaista prži sunce već u ovim ranim jutarnjim satima, u prometu sve u redu. Od vijesti iz Zagreba odluka o razdvojenom prikupljanju otpada očito će se prolongirati i neće početi sa prvim danom srpnja, jer Zagreb za to nije spreman, kako je rekao predsjednik gradske skupštine Darinko Kosor. Predlaže odgodu odluke za 6 mjeseci, odluku je navodno prihvatio i sam gradonačelnik Milan Bandić. E sad, kad smo kod gradonačelnika, kao što ste vi već ispomenuli sami ujutro, gradonačelnik je dobio kaznu od 15.000 kuna. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa je odlučilo da je bio u sukobu interesa jer je istovremeno primao plaću kao gradonačelnik, ali i kao čelnik turističke zajednice grada Zagreba. Ajmo do Varaždina nakon Zagreba. Varaždinski gradonačelnik Goran Habuš sastao se s predstavnicima biciklista zato što su se oni pobunili zbog toga što im je zabranjeno da uđu u samo središte Varaždina. Ta odluka će biti promijenjena na njihovu veliku sreću. Jedan dio ulice još uvijek neće biti dostupan biciklistima, ali ipak na sami trg Kralja Tomislava će se moći ući. E sad, jedna vijest i iz Karlovca. Obilježen je početak radova na izgradnji dječjeg vrtića na Švarči. Vrijednost projekta je oko 15, zapravo više od 15 milijuna kuna. Vrtić će moći primiti više od 150 mališana, bit će izgrađeno puno toga. Polivalentna dvorana, dječja knjižnica, a u krugu vrtića naravno trebalo bi se izgraditi jedno lijepo dječje igralište. Za sam kraj odlučila sam najaviti jednu zanimljivu izložbu koja se večeras u 20 sati otvara u Muzeju za umjetnost i obrt. Naime, riječ je o izložbi Stoljeće ručnog sata. Zanimljivo, budući da su se ručni satovi većinom počeli izrađivati onako u većem broju negdje prije otprilike 100 godina, odnosno za vrijeme Prvog svjetskog rata. Pogled na moj satić kaže da je vrijeme da krenemo dalje i da zapravo odemo prema drugom javljanju i da odemo prema Rudešu. Bok svima! Točno, da. Antene smetaju, odnosno te bazne stanice, kako se to službeno kaže, smetaju brojne stanovnike Zagreba. Zato što se danas održati jedan prosvjed koji bio jedno vrijeme se održavao u jednom drugom dijelu grada, međutim proširio se na nekoliko lokacija danas u gradu Zagrebu, ali i diljem Hrvatske. Hrvatska udruga za zaštitu od elektromagnetnog zračenja, udruga koja je eto oformljena u proteklih godinu dana, gospodin Josip Baružić s nama jutros ovdje, protiv čega se bunite, naravno, želite da se antene uklone, ali imate li možda neko kompromisno rješenje? Da, prvo bih napomenuo da se naša udruga ne bori protiv mobitela, protiv baznih stanica i protiv razvoja mobilnih komunikacija, nego se borimo da se zakonski regulira gdje i pod kojim uvjetima se smiju postaviti ovakve bazne stanice. Ovo je jedna bazna stanica postavljena na jednoj obiteljskoj kući usred naselja. Da, i to je žalosno. Dakle, na kući gospodina koji ovdje ne živi, kuća je niska u razini naših kuća, takvih primjera po Europi nema. Mi tražimo da se antene stave na prikladnija mjesta, da se maknu van naselja kao što je u drugim zemljama. Recimo, kad se vozite Austrijom, vidite naselje, pa van naselja na brdu antena. Kad se vozite Hrvatskom, vidite naselje i u centru sela antena. Dobro da nisu stavili na toranj crkve. Da, jedna mama koja stanuje upravo u ovom zagrebačkom naselju, ne znam jesam li spomenula, mi smo u Rudešu, mama 4 djece sa 5 na putu, vjerujem nije lako razmišljati o tome što vam ovakve bazne stanice rade za zdravlje, vama i vašoj djeci. Pa evo, kao što vidite, bazna stanica postavljena je jako nisko. Licencirane kuće za mjerenje elektromagnetskog zračenja su zaista zabilježile vrijednost elektromagnetskog zračenja u našim dnevnim boravcima, dječjim spavačim sobama, tako da izrazito je veliki psihološki pritisak i veliki je strah za naše zdravlje i zdravlje naše djece koju smo po zakonu Republike Hrvatske dužni zaštititi. Koliko je strah vas i supruga? Pa gledajte, trudimo se živjeti normalno, ali sigurno stalno su ta pitanja prisutna. Evo, čak mogu i reći da po prvi puta sada u ovoj 5. trudnoći imam zdravstvenih problema i poremeće štitnjače. Gledajte, uvijek se čovjek zapita da li je to direktan utjecaj ove bazne stanice. Realno ovo je gusto naseljeno mjesto, bazna stanica je postavljena jako nisko, napravljeni su brojni propusti u zakonodavstvu i zaista želimo da se uvede reda. U neposrednoj blizini nalazi se nekoliko dječjih vrtića, osnovna škola. Ovo je naselje gdje žive brojne obitelji i ima puno osobito male djece. Tako da zaista veliki je psihološki pritisak i veliki je strah ovog stanovništva. Ono što naši gledatelji mogu vidjeti jesu fotografije od prošlogodišnjeg prosvjeda. Današnji prosvjed počinje u 19 sati. Na nekoliko lokacija, evo vama ću predati zapravo da kažete gdje sve točno, u Zagrebu, a onda i u Hrvatskoj. Na 5 lokacija u Zagrebu, to su Vrbani, Rude, Špansko,
Jarunstag Lišće, Horvatovac, onda u Splitu, Kaštelima, Šibeniku, Zadru i jedno mjesto u Istri. Eto, prosvjed koji je krenuo možda samo sa jednog mjesta u gradu Zagrebu, sada se proširio na 5 lokacija u samom gradu Zagrebu, a onda i na 6 u cijeloj Hrvatskoj. Pratit ćemo što će se događati ovdje i na drugim mjestima u Zagrebu danas. Koliko imam informacije, i kolege u kasnijem podnevnom programu će biti s vama ovdje ili na nekom od tih mjesta iz Zagreba. Toliko od nas ovoga jutra. Vidjet ćemo razvoj događaja.